Nakon što je šahovski klub Polet 2012. godine proslavio zlatni jubilej, ove je godine iz tiska izašla jedinstvena knjiga o šahu pod naslovom 50 godina Buševskog šaha, autora Drage Katulića. Za mene ova monografija ima dva cilja, a to je da povijest koju, sa kojom se rijetko koje šahovsko društvo u ovim relacijama, kao što je jedno malo mjesto Buševec, može podići, da ima kontinuirani rad 50 godina, sad već i više, skoro 53 godine, ukaže na neki način kako se može održati ovaj jedno takav kontinuitet. Drugo, ona će na neki način i motivirati mlade igrače da sa većom ljubavlju i motivom se upoznaju sa šahom i pokušaju djelovati u šahu. Knjiga na više od 450 stranica obiluje brojnim ilustrativnim dokumentima koji kronološki predstavljaju događaje u proteklih 50 godina. U subotu je održana promocija ove knjige, a prisutan je bio i zamjenik župana Rudolf Vujević. Ovo nema u Hrvatskoj stvarno ovakve priče, zato je važan ovaj dokument da ostane trag u povijesti svim generacijama koje dolaze. Važno je da Buševec ide dalje, a na nama je svima da osiguramo još bolje materijalne uvjete, a vjerujte da što se tiče same Zagrebačke županije, nema ni jedne udruge, ni jednog poteza, ni jednih radova gdje županija nije prisutna. Priča o buševskom sportu ne može se ispričati bez Poletovih šahista i brojnih medalja koje su tijekom 50 godina postojanja kluba osvajali i prenosili njegovo ime diljem Lijepe naše, Europe i svijeta. Nema šaha ako ne postoji interes društvene zajednice da to i materijalno podupire. Nema šaha ako ne postoje ljudi koji će nositi to. I nema šaha ako nema dobrih vodiča kroz to. To znači, moraju postojati ljudi koji znaju prenijeti svoje znanje, koji su u stanju pokrenuti mladog čovjeka da sa ljubavlju prione šahu. Inače, knjiga sadrži materijal iz druge polovice 20. stoljeća koji je brižno bilježio najdugovječniji šahovski majstor Marijan Rožić. Također knjigu ukrašava i obilje fotografija, portreta i šahovskih partija koje pažljivo odabirao graditelj, mecena i učitelj mnogim generacijama buševskog šaha Zlatko Rožić. U knjizi je prezentirana i povijest turopoljskog šaha od Drugog svjetskog rata do danas, kao i sažeta povijest hrvatskog šaha.